Od gotovo 57 godina svećeništva, punih 36 monsignoru Miru Mile Pecić proveo je u Slunju. Gospodin s vama. Kao dekan Slunjskog dekanata sve do prošle godine, kada je umirovljen u 82. godini života, dijelio je s narodom dobro i zlo, ratne strahote, progonstvo i zarobljeništvo, ali i radost povratka. Moje je poslanje bilo da gajem nadu u bolje sutra i u vječnost. Vješt s riječima i fotoaparatom svakodnevicu slunjskoga kraja opisao je u 35-godišnjaka Mostovi, ali i svakodnevno na župnoj internetskoj stranici. Na umirovljeničke dane u Gospiću teško se privikava, pa u Slunj dođe napuniti srce i dušu na radost brojnih građana, kojima posvećuje i svoju nagradu za životno djelo. Ja mislim da tu nagradu zaslužuju upravo ti mali ljudi, pod navodnicima mali ljudi, koji su veliki u svom životnom stavu, u svojoj hrabrosti, širini srca, a upravo ja bih volio tu nagradu s njima podijeliti.